Glava četvrta. I načini oltar od mjedi 20 lakata dug i 20 lakata širok, a 10 lakata visok. I sali more, 10 lakata bješe mu od jednoga kraja do drugoga, okruglo u naokolo, 5 lakata visoko, a u naokolo mu bješe 30 lakata. A pod njim bjahu likovi volovski, koji stajahu svuda u naokolo, po 10 na jednom laktu, te okruživahu more, dva reda bijaše tih volova salivenih s morem. I stajaše more na 12 volova, 3 gledahu na sjever, a 3 gledahu na zapad, a 3 gledahu na jug, a 3 gledahu na istok, a more stajaše ozgo na njima, a zadnja strana svih njih bijaše unutra. Debljina mu bijaše s podlanice, a kraj mu bijaše kao kraj u čaše, kao cvijet ljiljanov, a primaše 3000 vata. I načini 10 umivaonica i metnu ih 5 s desne strane, a 5 s lijeve, da se u njima pere. Što god trebaše za žrtvu paljenicu, u njima prahu. A more bijaše za svećenike, da se u njemu umivaju. I načini 10 svijetnjaka od zlata, oblika kakvi im trebaše, i namjesti ih u crkvi 5 s desne strane, a 5 s lijeve. I načini 10 stolova i namjesti ih u crkvi, 5 s desne strane, a 5 s lijeve, i načini 100 čaša od zlata. I načini trijem svećenički i veliki trijem i vrata na trijemu i okova vrata u mjed. A more metnu na desnu stranu k istoku s juga. Još načini Hiram lonce i lopate i kotliče i svrši Hiram posao koji radi caru Salamunu za dom Božji. Dva stupa i dva oglavlja okrugla na vrh stupova i pletenice dvije da pokrivaju dva oglavlja na vrh stupova. I 400 šipaka na dvije pletenice, dva reda šipaka na svakoj pletenici da pokrivaju dva oglavlja na vrh stupova. I načini podnožja i umivaonice načini na podnožja. Jedno more i 12 volova pod njim, i lonce, i lopate, i viljuške, i sve sprave za njih učini Hiram Abib caru Salamunu za dom gospodnji od uglađene mjedi. To je car saljevao u ravni Jordanskoj u zemlji Ilovači između Sohota i Saredate. I načini Salamun svega ovoga posuđa vrlo mnogo da se nije tražila mjera mjedi. Načini Salamun i sve druge sprave za dom Božji i oltar od zlata i stolove na kojima stajahu hljebovi postavljeni i svjetnjake sa žišcima njihovim od čistoga zlata da gore pred svetinjom nad svetinjama po običaju. I cvjetove i žiške i usekače od zlata, a to zlato bijaše veoma dobro. I noževe i kotliče i kadionice i mašice od čistoga zlata. I vrata od doma, vrata unutrašnja od svetinje nad svetinjama. I vrata od doma na koja se ulažaše u crkvu bijahu od zlata.